Okay. Naravno da uzavrela situacija bi trebala izazvati pozornost svih onih koji brinu o nacionalnoj sigurnosti unutar Republike Hrvatske. Ja vjerujem da su mjere određene poduzete i ne može biti tek tako jednostavno, nije to niti daleko, a moramo shvatiti da ciljevi iznenađenja i situacije koje se mogu dogoditi nijednom trenutku ne smije biti zanemarene. Ja sa svoje strane ne raspolažem detaljima o kojima bi vam mogao govoriti, nisam osoba koja u ovom trenutku radi po tom pitanju, ali vjerujem da su svjesni da ovakva situacija, ponavljam, osim rata u Ukrajini, situacije koja se događa u pojasu Gaze, ali i recentni događaji koji su u EU, nismo izolirani od svijeta, prema tome postoji naravno uvijek opasnost i na to moraju biti spremni.